8. juni, evo me na Vrbajra, Zvornik. Imate pozdrav od Gobeljića starijeg iz Holandije, kojeg sam srela sad na putu. Ima i tužnih kuća. Jedna lijepa lipa. Inače, sad su mi rekli da od cijelog Bajra možda 2-3 kuće su naseljene, sve ostalo je prazno. To sam čula od ovog Gobeljića starijeg iz Holandije koji vas je pozdravio. Opet novi put kroz Bajr. Ima neki put Eva Putića Vazdan. Živio je. Malo prašume.
E ovde su porušili dvije kuće Đulage Tirića. Silazim sa bajra. Nizbrdo mi je lako. Svako dobro, pa čujemo se opet.